Dobar dan svima. Ja ću samo kratko zaključiti da će odnos vlade Andreja Plenkovića i njegove saborske većine, između ostalog Gordana Jandrokovića koji može ovaj zaključak staviti na dnevni red, pokazati kakav je stvarni odnos ove vlade prema pitanjima demografije. Naime, nekako smo još od aktualnog prijepodneva skrenuli pozornost na to da imamo strategiju demografske revitalizacije i ministra koji se uvelike sa mjerama, sa tezama iste demografske strategije ne slaže. Sam ministar se požalio da mu nitko od opozicije nije iznio nikakve konkretne prijedloge i mjere, nije mu pomogao da on obavlja svoju ministarsku ulogu onako kako treba. Pa evo, ovo je jedna vrlo konkretna mjera, vrlo potrebna mjera, usmjerena je prema jednoj ranjivoj društvenoj skupini. A ako je vladajućima potrebna dodatna motivacija zašto bi upravo ovakav zaključak trebali i usvojiti i implementirati što prije, mogu pogledati i u statističke podatke drugih državnih institucija i tijela, primjerice pravobraniteljice za djecu, Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno ravnateljstva policije, ali i drugih koji pokazuju da djeca imaju problem, da je nasilje prema djeci, ali i među samom djecom u porastu, da su izložena kako fizičkom, tako psihičkom, ali i elektroničkom nasilju i da je doista davnih dana bilo vrijeme da se na neki način država angažira u rješavanje ovih problema. Hvala.